Župan Vukovarsko-srijemski se suradnicima posjetio općinu Vrbanja, s općinskim čelnicima razgovarali o aktualnim gospodarskim i drugim problemima, ali i planovima. U Vukovaru počela dvodnevna konferencija Mreža mladih poduzetnika. Za cilj ima otvoriti dijalog između donositelja odluka i mladih koji žele postati poduzetnici ili to već jesu. Cvjetnim korzom u kojem je sudjelovalo 250 mališana iz dječjih vrtića u Vukovaru počeo bogat program obilježavanja Dana grada. Noć knjige, manifestacija povodom Svjetskog dana knjige i autorskih prava i u knjižnicama najistočnije Hrvatske županije. Poštovani gledatelji Dnevnika Vinkovačke televizije, dobra vam večer. Predsjednica Republike Hrvatske Kolinda Grabar-Kitarović iznijela je zaključke razgovora s predstavnicima političkog i društvenog života. Između ostaloga rekla je kako je protekla dva tjedna, kao što ste i sami svjedočili, razgovarala s većinom čelnika parlamentarnih stranaka, ali i sa sindikatima i poslodavcima te predstavnicima stručne i akademske zajednice. Učinila sam to kako bi ih saslušala njihova viđenja trenutačne situacije u državi te čula promišljanja oko potencijalnih rješenja nagomilanih problema. Zahvaljujem svima na ostvarenom dijalogu i što su sa mnom podijelili svoja razmišljanja, rekla je predsjednica. Navela je probleme koji su se iskristalizirali kao važni društveni izazovi koji ili traže rješenja ili odgovore ili barem postavljanje pravih pitanja. Nakon što sam obavila ove razgovore, nastavit ću razgovarati s institutima i drugim stručnim organizacijama kojima je uostalom i posao iznalaziti odgovore na ova pitanja i izazove ili koji barem trebaju postaviti prava pitanja za kvalitetnu javnu raspravu, zaključila je predsjednica. O problemima i planovima koje imaju informira se župan Vukovarsko-srijemski Božo Galić tijekom posjeta općinama najistočnije županije. Na poziv načelnika općine Vrbanja Ivice Sepa posjetio je općinu Vrbanja. Održan je radni sastanak na kojem se razgovaralo o aktualnom stanju, problemima i planovima općine za naredno razdoblje. S obzirom na sve što se prije godinu dana za vrijeme svibanjskih poplava u ovom kraju događalo, stanje u općini danas nije loše, istaknuto je, osim problema koji su jednaki u cijeloj državi. Pa stanje je trenutno zadovoljavajuće u svakom pogledu, izuzev ako uzmemo, znači, u obzir ovoga stalni problem, stalno prisutni problem nezaposlenosti, nemogućnosti otvaranja radnih mjesta, odlazak mladih, evidentan odlazak mladih. Glede općine, za sad je situacija stabilna. Neke probleme sami su riješili, poput vodocrpilišta i vodotornja koji, iako je u vlasništvu države, sami su obnavljali. Pa ipak postoje stvari koje treba rješavati uz pomoć županije, od oporavka gospodarstva do infrastrukturnih radova, a upravo se o tome razgovaralo na sastanku sa županom i suradnicima. Mi moramo zajedničko rješavati jedan radni sastanak, gdje ćemo nastaviti da taj dio infrastrukture i razvojni plan razvoja kompletno i same općine Vrbanja, cjelovite cjelferije, mi ćemo morati za ovo područje napraviti jedan posebni program oporavka gospodarstva, poduzetništva i obrtništva i poljoprivrede. Jedna od aktualnih tema u općini jesu i planirane izmjene i dopune prostornog plana uređenja općine Vrbanja, na što su prinuđeni zbog zastarjelosti zakonskih izmjena te promjena u programima općine. Znači, sve to moramo obuhvatiti, posvetiti se tome i sa planovima za budućnost, znači, korigirati sve to i napraviti jedan novi, pročišćeni prostorni plan za budućnost. A plan će izgleda i pričekati budućnost, jer od usklađivanja s člankom 201 Zakona o prostornom uređenju nema ništa dok se ne donese pravilnik, koji je trenutno u zadnjoj fazi izrade, istaknuli su iz Upravnog odjela za prostorno uređenje, gradnju i zaštitu okoliša Vukovarsko-srijemske županije. Načelnika SEPA zanimalo je i kakvo je stanje s kanalskim mrežama i uređenjem nakon prošlogodišnjih poplava. Želimo znati točno što je od tih problema riješeno, što planiraju Hrvatske vode, što je naša zadaća. Za 2015. godinu Hrvatske vode su planirale održavanje kanalske mreže koja je uređena na ovom području. Konkretno se radi na području općine Vrbanja, Soljani i Strošnici o 145 km kanala koji će se ove godine pokositi i pojačano održavati.
Jedan od problema vezan je za nedostatak terena za igru mladih. Postojeće kraj općine uništile su poplave, odnosno materijal koji je mjesecima tamo stajao, dok oko 12 godina stare škole okoliš nije ni bio sređen. Tražili smo od škole da napravi se troškovnik koji je 540 tisuća kuna i gdje ćemo mi sada na Županijskoj skupštini, uvrstili smo to u plan, tražiti odobrenje i nakon toga javni natječaj izvođače i planiramo do kraja 2015. godine urediti kompletno okoliš. Iz općine su na radnom sastanku istaknuli da planiraju izgradnju poduzetničke zone i sadržaje za društveni život, kad to financije dopuste. U Vukovaru se održava dvodnevna, druga od tri konferencije naziva Mreža mladih poduzetnika. Za cilj ima otvoriti dijalog između donositelja odluka i mladih koji žele postati poduzetnici ili to već jesu, a razmjenom znanja, informacije i iskustava naposljetku izraditi stručan dokument koji će sadržavati smjernice i politike za razvoj poduzetništva kod mladih osoba na lokalnoj i regionalnoj razini. Projekt je financiran od strane Europske unije, a provodi se u suradnji Vukovarsko-srijemske županije i udruge Mladi poduzetnik Hrvatska. Velika županijska vijećnica ispunjena mladim ljudima koji traže svoje mjesto pod suncem. Možda svi oni jednoga dana postanu poduzetnici, a o tome kakvo je stanje na poduzetničkoj sceni slušali su od mladih znalaca u okviru konferencije Mreža mladih poduzetnika. Ono što želimo postići je da na ovim konferencijama dobijemo inpute od mladih poduzetnika i mladih koji imaju poslovne ideje te žele pokrenuti svoje poslovanje, koje su njihove barijere, koji su njihovi problemi i kako oni zamišljaju potpuni sustav na toj lokalnoj i regionalnoj razini koji bi njima doprinio ka razvoju njihovog poslovanja. Birokracija, administracija, nedostatak sredstava samo su neki od problema poslovanja, a još i više izraženi na području istočne Slavonije nego primjerice u glavnome gradu, naglašavaju mladi poduzetnici. Bit razvoja poduzetništva je stanje uma. Znači, moramo mijenjati to negativno stanje uma prema poduzetništvu, prema mladima koji ulaze u poduzetništvo i imamo strah od nesigurnosti. To moramo mijenjati kod mladih, a to možemo tako da im dajemo potporu. I kroz ove konferencije oni u stvari vide uspješne primjere i smatraju da onda i oni mogu, jer da ih imaju neku potporu iza sebe. Svoj put radeći u najrazvijenijem obliku društva kapitala, korporacijama, budućim poduzetnicima i onima koji to već jesu, predstavila je uspješna Osječanka. Trnovito, izazovno. Meni osobno vrlo zabavno, jer radim sa ljudima koji dijele moj entuzijazam. U Osijeku u coworkingu, znači, okupljamo samostalne djelatnike, tako da imam sreće. Zapravo je vrlo lijepo raditi stvari koje usrećuju i koje imaju smisla, jer vidiš konkretne promjene koje činiš. Istaknuto je da mladi poduzetnici čine tek 3% udjela na tržištu, a najviše djeluju u području IT sektora i marketinga, a naglasak se stavlja i na poljoprivredu, jer to je grana koja donosi najviše novca. Mladih poduzetnika u Vukovarsko-srijemskoj županiji iznimno malo. Mladih poduzetnika je relativno malo u našoj županiji. Smatramo da je ovo primjer da naši mladi mogu vidjeti kako to radi neko drugi, dati svoje osobne primjere. Mislim da ih je premalo u županiji i dobro je da imamo ovakve konferencije da vide točno kakva je to šansa, kako odraditi kvalitetno posao i kako se uklopiti u ovu baš ne laku gospodarsku klimu. Mislim da situacija u gospodarstvu nikad nije bila teža, situacija u poljoprivredi nikad teža, ali ipak ima šanse. Znači, može se nešto odraditi, može se nešto napraviti. Mladi Vukovarčani, pokrenimo ideje zajedno. Slogan je održavanje ove dvodnevne konferencije, kakva je ranije održana u Zadru, a planirano je održat će se i u glavnom gradu. Županijski odbor za skrb o osobama treće životne dobi Vukovarsko-srijemske županije održao je sjednicu. Raspravljalo se o nekoliko tema. Jedna od najvažnijih istaknuto je svakako je odlazak umirovljenika najistočnije županije u Bizovačke Toplice, a s čim će se predstavnicima u ponedjeljak sastati Županijski odbor za skrb o osobama treće životne dobi. Govora je bilo i o hrani za boravka u Bizovcu, a koju će, čini se, umirovljenici moći dobiti po jeftinijim cijenama. Više informacija, poručuju iz odbora, imat će sljedeći tjedan. Uspjeli smo da je na području Vukovarsko-srijemske županije, a i šire, jedini dokaz da je neko umirovljenik njegov zadnji umirovljenički odrezak, a nikakve iskaznice bilo koje udruge ili bilo čega. Tako da od ponedjeljka u Bizovačkim Toplicama, gdje smo imali donekle problem, vrijedi odrezak
mirovine da je neko umirovljenik, a ne nikakva iskaznica. Cijene će biti u svim ustanovama podijeljene na pojedinačne i grupne, tako da više ni jedna udruga neće moći ucjenjivati bilo kojeg umirovljenika da mora njen biti član. A za razliku od onoga što se uobičajeno može čuti od samih umirovljenika, iz Hrvatske stranke umirovljenika smatraju da su za sve njihove, uvjetno rečeno, povlastice zaslužni upravo oni. U Vinkovačkoj gradskoj vijećnici sinoć je održana tribina na kojoj je predsjednik Hrvatske stranke umirovljenika Silvano Hrelja održao motivacijski govor članovima Hrvatske stranke umirovljenika povodom predstojećih izbora za članove mjesnih odbora. Pa mi volimo reći da smo jedina parlamentarna umirovljenička stranka, iako puno njih se takmiči i želi se ubaciti u taj politički prostor, ali doista rezultati su samo na našoj strani, odnosno jedini smo mi do sada realizirali određene rezultate za umirovljenike, koji, odnosno njihova bi prosječna mirovina bila sigurno 10% manja da nije postojala Hrvatska stranka umirovljenika, ali ne samo mirovina, nego i puno socijalnih prava, puno, ajmo reći, povlastica, ako se to tako može reći jer je to zasluženo, ajmo reći, uvjeta za bolji i kvalitetniji život u gradovima, općinama i županijama. Otpočeo je program obilježavanja Dana grada Vukovara i to cvjetnim korzom u organizaciji Društva Naša djeca Vukovar te osnovnih škola grada Vukovara, a u kojem je sudjelovalo 250 polaznika vukovarskih vrtića. Cvjetni korzo održan je pod sloganom Mladost i radost Vukovara. Otvoren je i festival cvijeća koji se ove godine održava pod sloganom Neka naš grad sav procvjeta sad u organizaciji Turističke zajednice grada Vukovara. Narcisi, cvjetna livada, tulipani i još mnogo drugog cvijeća prošetalo je gradom Vukovarom, a sve u okviru Vukovarskog cvjetnog kurza. Cvijeće i proljeće vole svi, veliki i maleni. Zašto voliš cvijeće? Zato što lijepo miriši. I zašto još? Zato što lijepo izgleda. Voliš li proljeće? Da. Zašto? Zato što ima puno cvijeća. S obzirom da smo ove godine mi glavni nositelji, znači odgojitelji dječjeg vrtića Vukovar 1. Volimo proljeće, volimo cvijeće. Naravno i uvijek smo za što više cvijeća i uživamo u ovim proljetnim danima i na ovakav način. A da sve bude u znaku cvijeća, pobrinuli su se iz Vukovarskog društva Naša djeca. Oni su mali maslačci i vidjeli ste sami, šarena je naša livada. Poruka koju oni šalju odraslima najvažnija. Oni su nježni kao cvijeće, lijepi, treba ih njegovati, a mi odrasli trebamo jako paziti sve što radimo zbog njihove budućnosti. Gradonačelniče, koji cvijet najviše volimo? Teško pitanje. Najljepše mi miriši zumbul, a najdraže mi je crvena ruža. Otvaramo dane grada Vukovara sa perspektivom, budućnošću grada Vukovara, našim najmlađima i mislim da je to stvarno i simbolički vrlo bitno istaknuti. Početak programa obilježavanja Dana grada Vukovara u znaku je i festivala cvijeća smještenog u središtu grada, a za čiju organizaciju zaslužna Turistička zajednica grada Vukovara. Sa sajmom cvijeća se u gradu Vukovaru započelo 2010. godine sa evo malom pauzom prošle godine, s tim da je prošlih godina grad Vukovar bio organizator, a ove godine po prvi puta je Turistička zajednica grada Vukovara. Mi smo sretni i zadovoljni što nam se pružila prilika jer cvijet uljepša dan, cvijet uljepša život. Dokaz tome su i posjetitelji koji se nisu mogli odlučiti koji cvijet bi krasio njihovo dvorište. Ponuda je i više nego dobra, no izlagači kažu većinom se gleda cvijeće koje ne zahtjeva veliku pažnju. Evo recimo sedumi, bergenije, starinsko cvijeće, kukurijeci koji vole da budu stalno na istom mjestu, božuri na primjer, oni se posuše, u proljeće samo pokidate to suhe listove, on ponovo potjera cvijeta i svake godine sve ljepši. Ne možemo se odlučiti koji cvijet kupiti. Pa baš kombiniram nešto sad za, imam jedan stup. Baš na njega, pa sad kombiniram koje bi boje uzela. A što bi najviše se uklopilo? Pa ja mislim da bi ove petonije, jer one isto mogu malo sunca više podnijeti. Svaki cvijet lijep je na svoj način, a ponuda na Vukovarskom festivalu raznovrsna i bogata.
U Nuštru je otvorena prva agrometeorološka stanica koja će biti vrlo korisna svim poljoprivrednicima općine Nuštar, koja je u 100%-nom iznosu i financirala ovaj projekt vrijedan 26.000 kuna. Ova meteorološka stanica ima ugrađene senzore koji skupljaju čitav niz korisnih podataka o primjerice količini vlage u tlu, temperaturi tla, vlažnosti zraka, količini oborina, brzini vjetra, globalnom zračenju. Riječ je o specifičnim mikroklimatskim podacima vezanim uz područje Nuštarske općine koji će u značajnijoj mjeri prevenirati pojavu bolesti, ali i ponuditi ostale informacije od presudne važnosti u modernoj poljoprivredi. Cijene proizvoda padaju, troškovi proizvodnje rastu, pa se njihova optimalizacija nameće kao nužnost. Dio rješenja nudi Pinova meteostanica, čiji je sustav rada vrlo jednostavan. Ova meteorološka stanica ima ugrađene senzore koji skupljaju čitav niz korisnih podataka o primjerice količini vlage u tlu, temperaturi tla, vlažnosti zraka, količini oborina, brzini vjetra, globalnom zračenju. Prikuplja sve podatke koji su potrebni za prevenciju i rano otkrivanje biljnih bolesti i štetnika, šalje ih putem GSM-a na server i na tom serveru se obrađuju podaci, uspoređuju sa morfološkim svojstvima biljnih bolesti. A isto tako internetskim putem se na server vraćaju obrađeni podaci dostupni na engleskom, ali i na hrvatskom jeziku. Zainteresiranim korisnicima bit će dodijeljeno korisničko ime i zaporka, čime će im biti omogućen na jasan, jednostavan i posve pristupačan način uvid u podatke sa specifičnom mikroklimom u kojoj se nalazi njihov nasad. Mi možemo dobivati globalne podatke na poljoprivrednim emisijama ili negdje, ali one se odnose na veće područje tipa, ne znam, Zagreb ili, dajmo reći, Gradište, a ovo se odnosi, znači, na ovu mikrolokaciju. Vrijednost investicije je 26.000 kuna. Odlučili smo se na ovaj dio između Nuštra i Cerića da pokušamo pokriti Nuštar. Navodno je radijus oko 3 km. Ako se pokaže dobro, ićemo još sa dvije u Nuštru i u Marincima. Projekt je u 100%-nom iznosu financiran iz proračuna općine Nuštar. Inače, riječ je o izuzetno i svakodnevno korisnoj aplikaciji u kojoj je objedinjena hrvatska pamet iz tri područja elektrotehnike, informatike i agronomije, kojom se pojava bolesti može prevenirati i koja nudi ostale informacije od presudne važnosti u modernoj poljoprivredi. To je preduvjet da bi se uopće bavili s ozbiljnom poljoprivrednom proizvodnjom, pogotovo u voćarskom i u povrtarskom sektoru gdje je preventiva u suzbijanju bolesti broj 1. Tim stručnjaka neprekidno će nadograđivati softver po vrstama biljnih bolesti. Vi sam ukucate primjer pšenicu i bolest koja napada pšenicu, on kroz jedan grafički prikaz pokaže da li je bila prisutna pojava bilo kakve bolesti i kada je, pokazuje vam vrijeme od pojave do inkubacije. Znači tu poljoprivrednici imaju priliku u tom periodu, ukoliko vremenski uvjeti naravno dozvoljavaju, preventivno djelovati na suzbijanje biljnih bolesti. Meteostanica počela je s radom u siječnju od kada se bilježe i arhiviraju svi relevantni podaci. Zaporka je dodijeljena općini Nuštar koja će u drugom dijelu edukacije podijeliti zainteresiranima upute o korištenju. Straha od zlouporabe nema jer podaci vezani uz nuštarsku mikroklimu neupotrebljivi su na nekoj drugoj mikrolokaciji. Ljubitelji knjige imali su priliku uživati u noćnim programima knjižnica. Riječ je dakako o manifestaciji Noći knjige koja se u brojnim gradovima održava 23. travnja na Svjetski dan knjige i autorskih prava. Knjižnice tada svoja vrata korisnicima otvore do 1 sat u noći. Vinkovačka knjižnica svojim je korisnicima i budućim korisnicima također ponudila raznovrsan večernji i noćni program upotpunjen i glazbenim sadržajima. Održano je predavanje o volontiranju, dio programa Glasno čitanje bio je posvećen najmlađim uzrastima, a predstavljeno je i nekoliko književnih djela. Mi u knjižnicama, evo već četvrtu godinu, čitamo duboko u noć. Znamo da čovjek može doći do vlastite slobode. Jedino ako se osvijesti, ako je pismen i ako se obrazuje.
Noć knjige obilježena je i u Vukovaru raznolikim programom u kojem se našlo za svakoga ponešto, od programa Noćni čitači i interaktivnih radionica s učenicima do predstavljanja književnog blaga nacionalnih manjina grada Vukovara i sata besplatnog učlanjenja u knjižnicu. Vukovarska knjižnica u manifestaciji Noć knjige sudjeluje od njezinog začetka prije 4 godine s velikim brojem događanja, jer ovakav program je i zanimljiv i za sve buduće ljubitelje knjige potreban. U Vinkovačkoj galeriji Slavko Kopač otvorena je doktorska izložba slika autora Marka Šošića pod nazivom San slikanje sna prema neposrednom promatranju. Šošića je obrana doktorske disertacije učinila prvim doktorom umjetnosti u Hrvatskoj. Prema njegovim riječima na izložbi predstavljen je najcjelokupniji opus praktičnog dijela njegova istraživanja za doktorsku disertaciju na temu mogućnosti slikanja slika sna. Sve što je istražio, povezao i napisao, ilustrirao je, tako reći, u formi izložbe, odnosno slika, rekao je sam autor. Koristio je različite tehnike, a posjetitelji osim 20 slika imaju prilike vidjeti i zanimljivu instalaciju. Prostorija je u potpunosti zamračena, ali osvjetljena UV svjetlom, koje reagira na fosforescentni pigment koji sam slikao na tankom filcu koji visi sa plafona, i ta instalacija se zove Knjiga snova, jer se doslovno svaki moj san koji je tamo naslikan može listati i prolaziti kroz njega. I za kraj jedan prijedlog kako provesti večer. Preporučujemo Noć bazena, koja se održava na Vinkovačkom dvoranskom plivalištu Lenije. Ova manifestacija je organizirana u okviru nacionalnog projekta Noć bazena. Početak programa predviđen je za 20 sati, kada će nastupiti gitaristi glazbene škole Josipa Runjanina iz Vinkovaca. Organizirana je i prodajna izložba slika koje su nastale na drugoj slikarskoj koloniji održanoj na bazenu za vrijeme božićnih blagdana. Svi posjetitelji mogu iskoristiti i jedinstvenu priliku te uživati u ugođaju noćnog kupanja po prigodnoj cijeni od samo 5 kuna. Završetak programa predviđen je u ponoć. Ako nećete na bazen, ostanite uz program Vinkovačke televizije. Poštovani gledatelji, Dnevnik je gotov. Hvala vam što ste bili s nama i doviđenja.